Glazba neka bude ponajprije sredstvom da oplemenjuje čustvo i srce mladeži i da bistri razum. Ona treba čovjeka usmjeriti prema čovječanskoj ljubavi, ona mu valja radosti koje mu sudbina gradi učiniti plemenitijim te ih tako izdići, a istoga u nevolji tješiti i jačati. Uopće neka mu ona bude zasladom života. Ovim riječima jednog glazbenog pedagoga želimo započeti današnju kocku Vedrine u kojoj ćemo progovoriti o značaju glazbe i o glazbenoj školi koja je već odavno nadišla lokalni prostor i koja je jedna od najuspješnijih u cijeloj Bosni i Hercegovini prema rezultatima svoga rada. Predstavit ćemo vam, dragi naši slušatelji, osnovnu glazbenu školu Brotnjo iz Čitluka. Ta škola je osnovana prije nepunih 9 godina i kao relativno mlada ustanova može se doista ponositi plodovima svoga rada. S nama je jutros ovdje ravnatelj škole, gospodin Jure Sušac, pa ćemo mu postaviti par pitanja. Gospodine Sušac, dobro nam došli na Valove radio postaje Mir Međugorje. Hvala, bolje vas našli i pozdrav svim vašim slušateljima. Evo, kazali smo u uvodu kako ste prepoznati kao škola jako talentiranih učenika s kojima predano rade kvalitetni nastavnici i taj višegodišnji rad na kraju polučuje rezultate gdje god se natječete ili predstavljate. Potičete razvoj glazbene kulture, glazbenog odgoja i općenito kulturnog rada čega nam, nažalost, nedostaje u našoj sredini. Možete li nam kazati na koji je način organizirana nastava u vašoj školi? U našoj školi, znači, po nastavnom planu i programu organizirana je nastava u grupnoj i individualnoj nastavi. Također, u ovoj situaciji je malo specifična situacija po epidemiološkim mjerama. Znači, ove godine se nastava obilježava također u grupnoj i u individualnoj nastavi, s tim da sad traje 30 minuta u jednoj i u drugoj grupi. Prostor između nastave je znači 15 minuta. A što se tiče nastave, u našoj školi imamo 8 odjela, znači 8 odjela instrumenata, a to su znači nastava na instrumentima glasovjeru, gitari, violini, flauti, harmonici, trubi, klarnetu i saksofoni. Znači, također učenici imaju mogućnost i upisa u pripremni razred. Možete li nam kazati kako je škola opremljena? Znamo da se nalazi u jednoj staroj, dosta neuvjetnoj zgradi. Kako ste opremljeni? Naime, naša škola se sastoji od 3 odjela. To su odjeli u Čitluku, odjel u Bijakovićima i odjel u Čerinu. Što se tiče odjela u Čitluku, kao što ste rekli, nalazimo se u staroj zgradi stare škole. Uvjeti su nam pa dosta, evo, napravili smo dosta dobre uvjete, mada zgrada je u tom stanju dosta derutna, ali što se tiče nas i naše nastave, mi smo je opremili tako da je zadovoljstvo u njoj raditi. I zgrada je, mislim, što se tiče Čitluka i općine, jedno može biti i kulturna, znači zgrada gdje može biti ogledalo cijelog Čitluka. I kraja ovog. I cijelog kraja, da. Da. Znamo da je vijeće roditelja vaše škole pokrenulo inicijativu da osim osnovne glazbene škole započne s radom i srednja glazbena škola. Što nam možete kazati o toj inicijativi? Dosta naših učenika, znači, ostvarilo je dosta velike rezultate, znači, kako na državnim, tako i međunarodnim natjecanjima. Vijeće roditelja pokrenulo jednu inicijativu za pokretanje, znači, pored osnovne i srednje glazbene škole. Tako je općinsko vijeće kao osnivač još nešto više od 3 godine donijelo, znači, odluku o pokretanju iz srednje glazbene škole. Evo, još uvijek čekamo suglasnost nadležnog ministarstva i mi se nadamo da ćemo ga i dobiti. Uh-huh.
Kažete nam koliko profesora radi u vašoj školi, otkud dolaze, tko su oni koji u stvari najviše pridonose uspješnosti i kvaliteti rada vaše škole? Pa u našoj školi trenutno je zaposleno 21 djelatnik, profesor koji radi u nastavi. Prvenstveno većina je kadra domaće, kadra iz naše općine i susjednih općina, mada imamo kadra koji su završili, znači, i neke škole u nekim drugim gradovima, Moskvi, sredinama i tako dalje. Znači, da, da, imamo dosta šarolik, ali glavnina je kadra domaćeg. Da, najbitnije da je kvalitetan kadar. Kažite mi koliko učenika ima u vašoj školi? Koji sve odjeli djeluju unutar škole? Pa naša škola ima oko 220 učenika. Znači, pohađa se nastava solfeđa te instrumenata ovih 8 odjela koji sam već nabrojao. Uh-huh. Imamo također školski orkestar, imamo zbor. Uh-huh. I tako što se tiče nastavnog plana i program, znači, ispunjamo sve uvjete vezano za izvedbu nastave. Evo, čuli smo kako redovito osvajate nagrade, ostvarujete zapažene rezultate. Znamo kako je popis vaših nagrada podugačak. Naša emisija ne bi bila dovoljna kad bismo ih sve počeli nabrajati. Ali evo, koje su vam nagrade i natjecanja najdraža? Što biste vi posebno izdvojili? Pa evo, to je pomalo teško pitanje. U biti, svaka nagrada je jednako važna i ona je dokaz predanog rada nastavnika i učenika. Kao što ste rekli, naši učenici, znači, sudjeluju na mnogim domaćim i međunarodnim natjecanjima i tu osvajaju nagrade i priznanja. Znači, njih je mnogo, ne bih sad neke posebno isticao, ali recimo mogu spomenuti, zahvaljujući tim nagradama, dobili smo priznanje Zavoda za školstvo Mostar 2016. godine kao najbolja glazbena škola po uspjehu i promicanju kulture na državnim i međunarodnim natjecanjima, te imamo također iz 2017. nagradu također Zavoda za školstvo, znači, za dugogodišnji izniman uspjeh na međunarodnim natjecanjima. To je, znači, ono što se kaže kao šlag na tortu od neke institucije gdje smo dobili, gdje su zapazili naš rad, naše nagrade, i to je, evo, prvenstveno bi istakao tu jednu nagradu od Zavoda za školstvo. Evo, gospodine Sušac, hvala vam na ovom razgovoru. Ako vi imate još nešto dodati, želite još nešto dodati za kraj, možda pozvati naše malene slušatelje na nekakav upis naredni u vašu glazbenu školu. Kad otprilike će biti upis? Pa, kao što sam rekao, mi već imamo pripremljene razrede. Tu nastup pohađaju, znači, učenici koji idu u treći razred redovne osnovne škole, a također mogu upisati i učenici, naravno, pored tog prijemnog ispita koji bude negdje krajem petog, odnosno početkom šestog mjeseca, i što sam spomenuo, ovih 8 instrumenata, šta znači, mogu se upisati krajem školske godine, tako da idu, polaze u prvi raz, znači, u 9. mjesecu kad i školska godina počinje. I tako bi pozvao, pošto imamo, znam da imamo talenata dosta među djecom, pozivam sve koji imaju želju i volju da nam dođu, da vide, da nas se pridruže i da živimo uz glazbu. Bravo. Evo, mi vam želimo još puno uspjeha u vašem radu, djelovanju, svim vašim učenicima, vašim profesorima, cijelom osoblju škole, i želimo da vaša glazba i dalje oplemenjuje ove prostore kako je to i do sad i kako smo mi i naviknuli. Hvala vam. Hvala vama. Svojim obasja i nek čuvate po
U drugom dijelu emisije čućemo Martu Čolak, magistru glazbene umjetnosti, smjer glazbena kultura i teorija. Srdačan vam pozdrav i dobrodošli u Kocku Vedrine. Srdačan pozdrav i vama. Evo, da nam možda kažete zašto je poželjno upisati glazbenu školu? Zašto bi bilo dobro da dijete upiše glazbenu školu ako ima talenta i nekakvog afiniteta? Pa evo, glazba je jedan jezik koji je univerzalan i zato je super stvar naučiti govoriti, odnosno koristiti taj jezik, jer bilo gdje da dođeš, svi će znati onda s tobom komunicirati. Glazba povezuje ljude, razvija te u jednu bolju osobu. Naša ovdje glazbena škola pruža mogućnost upisa mnogih instrumenata koje evo već ravnatelj spomenuo. Da. I kroz to učenici se uče razvijanju discipline, kako izdvojiti vrijeme za ići na sve te sate, individualne nastave, kolektivne nastave, uče razvijati tu vještinu koja im evo donekle približava i upoznaje i sa njima samima kroz djela starih nekih umjetnika, skladatelja, i evo to mogu pružiti onda drugima kao jedan dar, a ujedno i dar sebi. Da. Vi predajete solfeđu u osnovnoj glazbenoj školi Brotnjo i vodite zbor. Po kojoj metodologiji radite? Radimo po funkcionalnoj metodi Eli Bašić. To je metoda koja glazbu koristi kao sredstvo svog izraza, znači nije glazba cilj sama sebi, nego pomaže djetetu da se razvije. Znači ona koristi te metode kroz igru, pristupa nekako da od neke konkretne stvari, od zvuka, kroz nešto što im je već poznato, da im približi tu apstrakciju. Evo, kazali smo i da vodite zbor. Vaš zbor se i predstavlja danas u našoj emisiji. Tko je sve u zboru osnovne glazbene škole Brotnjo i kojom nam se pjesmom predstavljate danas? U našem zboru su učenice od 3. do 6. razreda. Oni inače redovno nastavu imaju 2 puta tjedno, ali evo zbog ove sad situacije to je 1 put tjedno, pa polako se vraćamo u normalu. Oni su izveli pjesmu Blagoslov u aranžmanu Kristijana Mađara, evo koja je nešto što nam, ja mislim, danas najviše treba, pa evo svim slušateljima im to dajemo kao dar. Odlično. Evo, mi vam želimo puno uspjeha u promicanju kulture, u pedagoškom radu daljnjem sa našim talentiranim učenicima i svako vam dobro želimo i u privatnom životu. Hvala vam na dolasku u emisiju i na gostovanju našoj emisiji. Hvala također. Thank you.
Na kraju današnje emisije ćemo vam, dragi slušatelji, kazati i imena solista Osnovne glazbene škole Brotnjo koji su se danas predstavili u našoj emisiji i ujedno predstavili svoju školu. To su bili Maja Prusina, 6. razred, glazbena škola Brotnjo, smjer violina, u klasi nastavnice Jelene Vidović. Matej Paponja, 5. razred, glazbena škola Brotnjo, smjer harmonika, u klasi nastavnika Aleksandra Stojanovića. I Rafael Vasilj, 6. razred, smjer saksofon, u klasi nastavnika Sanjina Salčina. Evo, mi se nadamo kako će nam se Osnovna glazbena škola Brotnjo predstaviti i u nekim narednim emisijama Kocke vedrine. Thank you.